izađi pa prođi. Županije bi se trebale brinuti o ravnomjernom gospodarskom razvoju cijelog svog područja. Nažalost, Karlovačka županija to ne radi. Karlovačka županija je posao gospodarskog razvoja prepustila općinama i gradovima. Zimo prije svega govoreći o gospodarstvu. Jer bez razvoja gospodarstva, bilo kojeg dijela Republike Hrvatske, bilo kog dijela Karlovačke županije, bilo kojeg grada ili općine, nema prosperiteta. Mi radom uspjeli smo postići to da je proračun grada Ogulina od 2017. pa do danas porastao za 60 milijuna kuna. Pitao sam se za župana jer smatram da Karlovačkoj županiji nužno potrebna promjena, promjena koju građani ove županije zaslužuju. Oni zaslužuju bolju vlast. Ne mogu mirno promatrati kako je godinama izvršna vlast u Karlovačkoj županiji troma i neučinkovita. Karlovačka županija prije svega u svakodnevnom radu mora biti dostupni i brzi servis za sve građane, što ona, nažalost, u ovom trenutku nije. Dobra politika raspoznaje se već kroz efikasnu dostupnost upravnih tijela.